Poštovani gledatelji, gledate emisiju Pogled s Markovog trga. Za one koji su se naknadno uključili, s nama je čelnik Hrvatske Zore, dr. Milan Kujundžić. Gospodine Kujundžiću, mi smo u prvom dijelu emisije raspravili nekoliko aspekata vezano za parlamentarizam i nivo parlamentarizma u Hrvatskoj. Ono što je u ovom trenutku karakteristično, a to je karakteristično i bilo i kod prethodnih vlada, je da se zapravo u posljednja 2-3 mjeseca mandata donose pod hitnom postupku niz zakona koji bi trebali biti jedna šarena laža, što bi rekli susjedi, jedna šaralaža da se ljudima prikaže kako je njima stalo, pa se sada mijenjaju, konverziraju Švicarci u eure, pa se sada rastu naknade, sve raste, sve divno. U nas u Dalmaciji kažu sve rože fiori. Kako vi gledate zapravo na te poteze u ovom trenutku vlade i je li to zapravo na kraju krajeva ima ikakvog efekta i koliko je to zapravo zdravo s obzirom na to da se to stupa na snagu daleko iza mandata postojeće vlade, ma koja god ona buduća bila? Tako je, da. Ovo što sada radi vlada Zorana Milanovića nije ništa novo. Dakle, to je uvježena praksa, poglavito u Hrvatskoj, pred izbore, kupovati glasače. Ja sam negdje prije mjesec dana ili nešto manje napisao jedan tekst kojega sam poslao svim medijima. Nažalost, nije prošao nigdje ili na nekim malim portalima je prošao, gdje sam naslov stavio pohvala vladi Zorana Milanovića. I onda su me nazvali neki moji prijatelji, pa gle, šta ti hvališ sada Milanovića? Ja kažem, da, hvalim ga, jer ovo što Zoran Milanović sada radi, to je dobro. Pokušati spasti ljude iz ropstva sa Švicarcima, dati sirotinji 200 kuna da može platiti struju, nahraniti djecu u školama koja nemaju novce, brinuti o knjigama i tako dalje, ili što je išao na smanjenje vododoprinosa i tako dalje, pokušati inicijativu poduzetnika pokrenuti. To je sve lijepo. Da je to počeo raditi prije 3,5 godine. Ali, nažalost, ovo sada uistinu je, kao što ste vi rekli, jedna šarena laža i obmana, odnosno preciznije, to je kupovanje glasova. On s pozicije sada vlasti i njegova vlada donose zakone i odluke kojima kupuju glasove, a onda ako dobiju izbore, onda će reći, a žao nam je, dalje ne možemo, ali smo imali dobru nakanu, ako izgube, neka netko drugi o tome brine. I to je zapravo samo preslika opetovana onoga što su radili hrvatski političari pred izbore i što će, ako se ne promijeni struktura političara i ako ne budu u Saboru sjedili slobodni ljudi koji će to napasti, nemojte to raditi, radite zdrave poteze 4 godine, a ne 4 tjedna ili 4 mjeseca pred izbore. Dakle, opet se događa jer ovi izbori će, ja mislim da ankete kako god govorile, da je neizvjesno koja će koalicija pobijediti i ovdje se sada traži ko može pridobiti 50.000 na ovaj ili na onaj način i ovo su zapravo potezi gdje Zoran Milanović, odnosno njegova vlada, pokušavaju precizno jezikom hrvatskim rečeno kupiti 50.000 glasova. A kamo sreće da su to radili prije 3 godine, onda bi ja dizao ruku za takvu vladu i za takve ljude u politici. Ali ovo je preprozirno što oni sada rade i to je zapravo tužno. Kamo sreće da su to, ja sam toliko htio hvaliti, znači ti potezi su dobri da su rađeni prije 3,5 godine, a sada to zapravo, to je golo kupovanje glasova. Spomenuli ste predizborne koalicije. Kako je uopće vaše mišljenje o tome i što zapravo one u konačnici bi trebale proizvesti? Kakav efekt? Predizborne koalicije postoje u demokracijama gdje se združuju stranke istih programa, istih svjetonazora ili vrlo sličnih. U Hrvatskoj, nažalost, to nema nikakvu poveznicu. U Hrvatskoj predizborne koalicije su odraz sadašnjosti, a to je gdje političari, čelnici i stranaka dogovaraju za sebe i svoje bliže interese i ulaze u koalicije i dogovaraju mjesta ko će što dobiti nakon. To je zapravo podjela plijena. I, nažalost, to je hrvatska realnost gdje opet apeliram na hrvatskog čovjeka da pokuša izabrati ljude koji svojim životom svjedoče da nisu potkupljivi, koji svojim radom svjedoče da znaju raditi i koji će biti garancija da u parlamentu, odnosno u Saboru, će se voditi zdrave rasprave, tražiti i nalaziti rješenja, a ne gdje će poslušnici iz ovih obligacija nastalih iz predizbornih koalicija pognute glave slušati i trpati sebi u džep, a djeca će napuštati i Slavoniju i Dalmaciju i Liku
i ne znam, nije čak i Zagreb, djeca masovno odlaze, moje kolege, najbolji moji studenti napuštaju. Kako vi gledate na to? Kako zapravo se može zaustaviti taj trend? Taj trend je postao sad već skoro pa zabrinjavajući. Mi govorimo o izbjeglicama koje dolaze iz Sirije, ali zapravo migranti iz Hrvatske se već broje u tisućima, tisućama i desecima tisuća. S obzirom koliko je Sirijaca, koliko je Hrvata, pa mogli bi skoro biti na lila. Ja mislim da je to najveći problem što mladi ljudi svoju budućnost ne vide u ovoj zemlji. I to je zapravo... Što nam se to dogodilo da odjedanput ti ljudi to ne vide? Je li to problem u ovoj vladi ili je zapravo problem strukturalan, dakle u sistemu? Nije to problem u ovoj vladi. Ova je vlada samo još nadolila ulja na vatru. To je problem 20 godina nevođenja državne politike, neimanja državne strategije i nečuvanja interesa naroda. Kad kaže naroda, misli na hrvatskog radnika, misli na hrvatskog seljaka, na hrvatskog intelektualca, gdje su postojale samo političke elite i one su brinule samo o sebi. I naravno da je se sada došlo do toga da ta djeca nemaju, uništene su. I tvornice i bolnice, ako hoćete, sve se uništava i nemaju djeca budućnost tu. I mi smo krivi, ali sam rekao, još jedan put apeliram na savjest, svatko od nas, manjim ili većim dijelom, je kriv jer smo birali takve. I zato molim Hrvate da sada promisle hoće li te nedjelje izići ili neće. Ako ne izlaze, već samim time su pristali da ostaje stanje isto. A ako izlaze, da pet puta promisle za koga će glasovati. Da li žele isto stanje ili žele novu, drugačiju Hrvatsku u kojoj će biti rada. Biće teško, ali će se raditi, a kad se krene raditi, onda se i stvara. I onda će Hrvati biti investitori i Hrvati će tražiti radnike. Ovako će nam rastjerati sve i već smo na tragu gdje smo izgubili i biološki, intelektualni, radni potencijal, što će biti najteže nadoknaditi. Sve drugo ćemo uvjetno rečeno puno lakše i vratiti i tvornice i banke, ali tu djecu koja se otišla u svijet nikad nećemo vratiti. Ili većinu nikad nećemo vratiti. Govorili smo o predizbornim koalicijama. Što je s postizbornim koalicijama? Gledajte, postizborne, ako govorimo o Hrvatskoj zori, u prijeizbornu ne idemo. A najvjerojatnije nećemo ići ni u postizbornu. Mi smo zapravo ovdje radi ideje. I meni osobno, ako hoćete, evo ja sad kažem u kameru, najlakše bi mi bilo otići za sebe i za pet ljudi iz Hrvatske zore dogovoriti dobro plaćena mjesta. Znači dogovoriti u jednome od ova dva tabora. Mi u tome nismo. Mi smo ovdje radi ideje gdje smo svjesni. Jesu li vas zvali iz ta dva tabora? Zvali su i nudili su, niti ću ići, niti me to zanima. Niti me to zanima, nudili su koje kakve koalicije, ne zanima ni mene, ni moje prijatelje koji smo u Hrvatskoj zori. Mi smo ovdje radi ideje svjesni da ovo ne valja, da treba mijenjati, da treba pokušati napraviti novu Hrvatsku, a da će to ići teško i da je to spori proces. Dakle, mi smo ovdje spremni bar mrvicu pomaknuti stvar, a iza nas će neko za dvije, za pet godina pomicati. Jer ući sada i istrgovati za sebe mjesto i za pet ljudi i stranke zapravo znači sudjelovati u onome što se događalo 20 godina i mi ne želimo to. Dakle, ni postizborno nećemo ulaziti u koalicije, nego ćemo ulaziti u Saboru. Jedino možemo ući u koaliciju ako se izdefiniraju programi, sve što to znači, što će biti s nama teško, jer ćemo tražiti puno ne za sebe, nego za Hrvatsku državu i hrvatski narod. To znači da ne odustajete zapravo svojih programskih načela. Tako je. Koja su zapravo vaša osnovna načela? Osnovna načela, koja znači to nisu fraze. Osnovna načela prepisati program. Vi imate sada udžbenike zapravo kad kažu oni će donijeti velike programe iz Njemačke, Amerike, Irske ili Slovačke, ne znam nija od kuće kopirati modele. Pa to je već viđeno. Već viđeno, osnovna načela su rad, uređenost, kvalitetni ljudi dokazani s radom, a onda se niču programi. Program se stvara ovisno o segmentu. Primjerice, idemo sad govoriti o 9. i 10. izbornoj jedinici. Ja vjerujem da 9. i 10. izborna jedinica, ili prevedeno, govorimo sada o gradovima, neka drugi se manji ne nađu uvrijeđeni, govorimo o gradovima, počev od Zadra, Šibenika, Splita, Makarske, dolje do Dubrovnika. Sa svim, Imotskoga ne može. Molim, pustimo Imotski. I sve ono što se nastavlja na te dijelove priobalja, otraga, to je takav potencijal gdje ako bude zdravih ljudi, zdravih misli, nigdje neće ulaziti tako velike investicije kao što će ulaziti u tu Hrvatsku. Po zdravim uvjetima, to znači ovakvu Hrvatsku kao što je sada, ovakvu administraciju, ovakve vlade, ovako mijenjanje zakona i prilagođavanja, nijedan ozbiljan investitor neće doći. Smisao je stvoriti osnovne uvjete, a onda dolaze investitori. Ne trebam ja učiti nekoga u Slavoniji kako se sadi krumpir. Usput rečeno kad smo kod krumpira ili rajčice, bilo što. Mi Hrvati
I to ćemo morati znati zaštititi. Ne trčati u genetski modificirane organizme, odnosno hranu. Mi imamo kvalitetu, mi s kvalitetom možemo držati cijenu, mi moramo steći svoju samosvijest, a ne upadati u šablone koje nam nameću izvana, takozvani veliki dušebrižnici u Hrvatskoj. San, u nama se krije odgovor, u nama su problemi zašto je Hrvatska tu gdje je, a u nama se krije i odgovor. Dakle, u hrvatskom čovjeku mora biti iznjedren, a naravno prijatelji svijeta, pravi prijatelji će pomoći. Znači, oni ljudi koji su hodali, radili po svijetu, oni znaju kako se u svijetu razgovara i pregovara i dogovara. I svatko pri tome uvijek nadasve čuva interese svoje zemlje, a ne otići kimajući glavom tamo. Dakle, odgovor je urediti zemlju, urediti je i fiskalno, i porezno, i zakonski, i administrativno, i smanjiti administraciju, jer ovo kad se vode rasprave o regijama, županijama, istina je kao što inače u sredini. Dakle, takozvani regionalizam, on nosi rizik takozvanih posvijesti neki ocijepljenjima, a isto tako i ovaj broj županija ima nešto pozitivno, ali ima puno toga lošeg. Dakle, Hrvatsku treba u administrativnom smislu pojeftiniti i pojednostavniti. I zakonski, i onda će dolaziti investitori. I na tome tragu, to je smisao tih parlamentaraca, tih kongresmena. Dobro, ali trebalo bi, ako već govorimo o smanjenju županija i o smanjenju općina, mislim da zapravo riba se čisti od glave. Trebalo bi, po mišljenju mnogih stručnjaka izvana, sad govorim, smanjiti broj ministarstava. Mi imamo preveliki broj ministarstava, da ne govorim agencije za jednu zemlju koja po prilici, s obzirom koliko ih ima, bi trebala imati negdje oko 150 milijuna stanovnika. Dakle, vjerojatno, ako imaš 21 ministarstvo, onda se nameće činjenica da u upravama imaš i toliko uprava na županijskim nivoima, na gradskim nivoima itd. Zašto ne bi integrirali nekoliko ministarstava, recimo koji se bave gospodarstvom, u jedno ministarstvo? U čemu je problem? I to ste sada isto otvorili jednu temu koja je vrlo važna. Znači, i ta ministarstva su se izmišljala upravo zbog predizbornih koalicija i upravo zbog uhljeba su se stvarala. Da je normalni parlament doslovce na jednoj sjednici, uz pripremu, naravno, treba prije pripremiti, ne samo dizati ruke u saboru, uz pripremu logičnu, prema modelima kakvi su već viđeni, bar bi se mogao broj za 30% smanjiti, i ne samo nomenklaturom, nego i brojem zaposlenih, a učinkovitost podići bar za 50% nego je sada. To je bit stvari. Dakle, a ove fraze da ćemo mi ekonomske programe, ne znam nija, to su fraze. Nama trebaju ljudi, nama trebaju oni koji znaju raditi, koji se dokazali radom i koje će se provjeravati. I ako ne valja ta vlada, taj saziv parlamenta, pa narode, digni se, smijeni ih lijepo. Zato postoji demokracija. I to su te škare koje su u rukama hrvatskog naroda. Ako narod nema tu samosvijest, nego će birati, a nema, šta ovi su, malo manje zlo nego ovi. Zlo je uvijek zlo. Treba birati dobro i ja mislim da Hrvati sad imaju priliku početi birati dobro, a ne birati manje zlo. U konačnici, što zapravo i kako zapravo gledate na rezultate koje je polučio Sabor, pa i u ovom sadašnjem mandatu i ovim mandatom prethodnoj, što zapravo vi najkonkretnije očekujete od Sabora u idućem sazivu? Kako biste htjeli da on izgleda, da on funkcionira? Imate li neko onako, evo, razmišljate o Saboru i sad vidite koji ljudi, recimo kakav sastav vam je bio najdraži do sad Sabora? Je li to ona iz 90. Je li to ona iz 2000. Gdje nalazite u vašem srcu negdje mjesto, pa i u razumu, Sabora, kakav bi on zapravo trebao biti u njegovom sastavu? Ajmo razgovarati kakav bi bio, ovi kritički osvrti i ocjene su manje važne. Dakle, Sabor bi Hrvatski trebao biti kao što su parlamenti u razvijenim demokracijama. A to prevedeno znači da se u Saboru ne zrcale ideologije, ne zrcale se stranke, nego se zrcale programi, gospodarska situacija, bilanca svega što se događa u zemlji i prema tome se traže rješenja. I prema vladi, i prema agencijama, i prema školstvu, i prema zdravstvu, i prema poljoprivredi, a ne da Sabor je skupina uhljeba koji ništa ne radi osim što uzima plaću, jer brojni uzimaju plaću i ne dolaze nikako. Dakle, smisao je da tamo sjede ljudi koji imaju moralno dostojanstvo, koji odgovaraju u svome narodu i koji svome narodu moraju doći tamo negdje gdje su ga izabrali i reći mi smo to napravili. Evo neka sada dođu saborski zastupnici pa se vrate u izborne jedinice i kažu
Jedino mogu kazati da su slušali što je na klubu naređeno i da su to morali da se ne ljute birači. Ali ja opet vraćam, možda ovaj puta previše naglašava. Sada škare u rukama ima hrvatski narod i neka odluči kakav sabor želi. Ako izabere slobodne ljude, ljude koji imaju za sebe životopise i dokazanost, onda će se u saboru događati i rješenja, i gospodarska, i financijska, i zakonska, i svaka druga. A ako ne bude, biti će isto što i do sada, to znači pravac kakav 20 godina idemo, a to idemo stalno prema dolje. Ja mislim da nam je dosta i siromaštva, i nezaposlenosti, da nam je dosta i obmana i prevara. Ja apeliram na hrvatskog čovjeka da otvori oči te nedjelje, neovisno kada će ona biti, u studenome ili u prosincu. Kakva nas 2016. očekuje? Nas čeka i 15. i 16. neovisno o tome ne mogu biti u gospodarskom smislu bajne, jer ovo su napuhane sada brojke i lažno prikazivanje, uljepšavanje. Čekaju nas teški... Mislite da nismo izašli iz krize bez obzira Ma nismo, što naravno, rastemo u BDP-u? Naravno da nismo izišli iz krize. Znači ovo mahanje što gospodin Grčić sa 1,2 i tako dalje u jednoj zemlji koja ima tako mali ukupni BDP, samo je prodaja jednoga broda vam promijeni statistiku za 1%. Dakle, to su namješteni brojevi. Svaki čovjek ili većina Hrvata zna da nismo izišli, nego da kriza se produbljava i svi se bojimo sutra, hoćemo li dobiti plaću, kolika će biti i šta će biti. Čeka nas teško, ali ako se krene u proces rada, gdje će se više ljudi zaposliti, gdje će krenuti investicije, onda će se postupno i rasti. A ako ostanemo zarobljenici istoga, onda smo zapravo, nažalost, promašili sve. Konačno jedno pitanje koje je isto tako aktualno u ovom trenutku, to su zapravo, nažalost, situacije s kojoj se susreće cijela Evropa koja reagira zapravo prema toj krizi kao stara usporena babetina, dakle bez nekih konkretnih rješenja kada govorimo o Uniji, a to je zapravo problem s izbjeglicama, gdje zapravo dolazi do izražaja ona stara evropska nesposobnost suočavanja s krizom, uzmimo samo krizu od našeg domovinskog rata preko Bosne, pa evo do sada, gdje Evropa stvarno pokazuje da nije sposobna nositi se sa ozbiljnim problemom, nego jedino napumpavati birokraciju. Kako gledate na te promjene i svakodnevne izmjene tih takozvanih kvota, koliko koja zemlja može primiti izbjeglica, s jedne strane i s druge strane, jesmo li mi sposobni za primitak određene količine i određenog broja izbjeglica, s obzirom da se moji prijatelji u Splitu neki dan šalili gdje smo sposobni primiti izbjeglica, ne znamo ni tri ruzinava broda od prošle bure u trećem mjesecu otegliti Splita. Dakle, malo smišno, ali eto, to su naše Splićane. Kako znači gledate na ta dva pitanja, ta dva problema? Iskreno žalim, kao svi normalni ljudi, što se događa tragedija tim narodima. To je više naroda. I oni su, nažalost, žrtve politike i globalnih političkih procesa i interesa. I tamo će se trebati tražiti, kao u medicini, uvijek treba prema uzročniku tražiti. Sada tim nesretnim ljudima treba pomoći i u tome smislu treba pomoći i Hrvatska u granicama svojih mogućnosti. Znači, ne možemo zaboraviti da smo i mi prije 23-24 godine bili dijelom protjerani iz svojih domova i sada ti ljudi to doživljavaju, treba pomoći. Ali s druge strane, Hrvatska treba sudjelovati u kreiranju, što bi bilo normalno, evropske politike, pa ako hoćete i svjetske politike. A to znači ići prema centrima moći koji su proizveli te sukobe, koji će i dalje produbljavati, ne mareći pri tome za tragediju pojedinca ili naroda. Dakle, nažalost, naše mogućnosti su skromne i po broju ljudi koje možemo primiti, ali trebamo primiti u granicama mogućega. To je kršćanski i to je ljudski. To je kršćanski i ljudski, a nijukom slučaju ne smijemo dopustiti da nam u Brislu nametnu danas jedan broj sutra zato što im je to, jer se u Brislu treba kao i svugdje drugo. Kako gledate na to? Da je nekakav birokrat danas odluči tebe 3000, sutra 1000, pa to su ljudi, to nisu brojeve. Mislim, kako se na te ljude gleda? Evo, ove tragične slike od Mađarske, od tih zidova, ljudi koji zapinju noge ljudima, ne daju, mislim, strašna se jedna slika je stvorila naših društava. Dobro, ali nemojmo ovo u Mađarskoj, to ne govori o Mađarima, to govori o pojedincu, te žene. Ne, apsolutno, apsolutno. Te žene, tako da to ne treba mađarskom narodu davati etiketu, to su pojedinci kakvih je bilo, nikakvih, svaki narod ima svoje nikakve pojedince, pa tako i ta nesretna žena koja je to napravila, što su mediji s pravom prenijeli. Ono što
hoću naglasiti, ne možemo dopustiti ni brisku velikome, pod navodnike velikome, jer kaže sa 500 na 1100, pa to i nije tako puno zazvuči, pa dobro 600 više. Međutim, kad se to gleda u postocima, to je stravično povećanje i Hrvatska treba znati pregovara. Ako treba povećati, povećajte nam 5 ili 7%, ali se tada povećaje i Njemačkoj, i Engleskoj, i Francuskoj i svima se 5%. A ne, nama ćete povećati 200%, a vama 0,01 promil. Dakle, trebamo znati braniti svoje interese i da smo znali braniti svoje interese, Hrvatska ne bi imala financijsku okupaciju, Hrvatska ne bi imala proizvodnu blokadu kao što sada ima. Eto, ali možda ćemo lakše braniti interese ako Vesna Pusić postane novi generalni sekretar ili tiga tajnik Ujedinjenih nacija. Želim joj sreću tamo, a ovdje je pokazala što može. A vi ste pokazali u našem studiju što možete. Jednim dijelom, jer ostalo ostavljamo za naredne susrete. Puno toga vi možete. Prije svega u vašoj profesiji u kojoj ste dokazani i u čovjekoljublju, što bi neki političari ovdje u Zagrebu rekli. Ja vam se zahvaljujem na gostovanju. I ja vama, hvala vam lijepo. Poštovani gledatelji, bila je ovo emisija Pogled s Markovog trga iz našeg zagrebačkog studija. Gledajte nas iduće subote, a do tada lijep pozdrav, do gledanja i ostanite uz program Televizije Jadran.